Lutrija Bosne i Hercegovine uvijek nađe neke super načine da vas obraduje, a nešto o ovom načinu na koji će vas obradovati saznaćemo od našeg dragog prijatelja Emira Muminovića. Tako je. Pa, drago Milana, da se vidimo ovdje na ovom mjestu i da možemo prezentovati automobil koji će se dodijeliti jednom od naših igrača 15. oktobra u srijedu, čije izvlačenje će biti u 20:10 sati u direktno izvlačenje na federalnoj televiziji. Dakle, Lutrija Bosne i Hercegovine osluškuje redovno želje igrača i tako smo od početka godine umjesto dosadašnjih 5 vanrednih kola odlučili da priređujemo vanredna kola svakog mjeseca. Tako da je ovo 10. vanredno kolo, pored redovnih, stvarno zaista vrijednih novčanih dobitaka, obogaćen i nagradni fond ovog vanrednog kola, gdje ćemo pored redovnih dobitaka imati ovo zaista vrijedno automobil Hyundai Tucson, dobitke od 15, 10 i 5.000 maraka. Ono što je jako važno napomenuti da se Hyundai izvlači iz ukupne baze kupljenih bingo listića, što povećava mogućnost dobitka nekog od naših igrača. Ima li još nekih specifičnosti vezano za vanredno kolo? Pa to je to. Vanredna kola se odigravaju uvijek srijedom svakog mjeseca, znači to donosimo odluku naknadno, ali obično je to srijeda i uvijek je u direktnom prijenosu na federalnoj televiziji. Ja ću zamoliti još da poželimo sreću svim potencijalnim dobitnicima. Svakako redovne izvještaje Lutrije Bosne i Hercegovine možete nastaviti pratiti na Fejsu. Hvala. Hoćemo poželjeti zajedno sreću. Hoćemo. Sretno.